Kako smo najavili u našoj prošloj emisiji, u ovoj vam donosimo pregled 8. međunarodnog turnira Škola hokeja. Turnir su organizirali čelnici Hokejaškog kluba Mladost i Zagrebačkog saveza hokeja na ledu. U 2 dana 150 mališana odigralo je ukupno 78 utakmica. Sam turnir sudjelovalo je 13 ekipa, s tim da je bilo iz 4 zemlje, znači iz Hrvatske, Slovenije, Srbije i iz Rumunjske, koji su odigrale 12 utakmica, znači sistem je bio svak sa svakim, znači 12 utakmica od 13 ekipa i mislim da su se mali hokejaši i naigrali i nadružili ovih 2 dana turnira. Uz 4 srpske momčadi, 3 zagrebačke i po 1 momčad iz Rumunjske i Slovenije, po prvi se puta na turniru pojavila i Škola hokeja iz Siska. Predsjednik Mladosti Duško Janjatović pozdravlja napore sisačkih hokejaša da i u Sisku stvore kvalitetne predispozicije za razvoj hokeja. Uz sisačku momčad ove godine turnir imao i počasnog gosta. Mislim da je svima u interesu da sporta u ovom gradu bude što više. Zagreb je sportski grad, velikih sportskih rezultata, velikih sportaša, no obično uvijek sve ovisi o nekoj dobroj generaciji. Imamo sreću da je Medveščak danas iznimno popularan, da imaju dobre rezultate i da se hokej u Zagrebu opet igra. I sasvim sigurno da će to potaknuti cijelu generaciju djece da se uključi aktivno u sport. Jer sport je za društvo, za zdravlje društva jedna od najvažnijih stvari. Uči igrati po pravilima i uči da ulaganjem u sebi dolazi rezultat. I to je jedan dobar poticaj da probamo u gradu napraviti veći interes i grada prema hokeju. I ono što je nama cilj, mi pokušavamo znači, da se kroz takve, da probamo doći do još jedne dvorane gdje bi mogli, znači da se vidi da djece postoji, da hokej se radi, da se razvija hokej u Zagrebu i naravno cilj nam je da i grad podržava naše akcije. Grad je već u nekoliko navrata pokazivao veliki interes za hokej, ali je izgradnja nove ledene plohe i dalje samo jedan od budućih planova. No i u gradu shvaćaju da je interesa za hokej uvijek bilo. Zagreb, ja bih rekao, nikad nije prestao biti hokejaški grad. Imao je periode kad je bilo teško kao i u svakom drugom sportu, ali vjerujem da će na čelu sa predsjednikom kluba Janjatovićem i sa ostalom ekipom koja na stručni način upravlja i vodi zagrebački hokej uz potporu grada, naravno kao i uvijek, jer to je važno. I gradu je sport važan, rezultati u ovom sportu, a posebno briga za djecu i mladež. Iako smo pokušavali dobiti dojmove najmlađih hokejaša, nismo baš uspjeli. Naime, igrači su bili toliko uzbuđeni zbog toliko utakmica koje su trebali odigrati, da jednostavno nisu imali vremena za razgovor s nama. Shvaćamo ih, ipak je hokej tijekom ta 2 dana bio na prvome mjestu. A tko je pobjednik? To je barem jednostavno. Kada se igraju turniri i utakmice Škole hokeja, svi pobjeđuju. Pa da, na ovim utakmicama škola se ne mjeri rezultat, pošto je tako je predviđeno po IHF-u, znači da u tim dobi se više bazira na igri, učenju, na nekakvim sposobnostima kojima su bitni za taj hokej. A uči se dodavati, pucati, ali u prvome je planu i druženje. Upravo je zato organizatorima u cilju da svake godine na turnir dođe što više ekipa. Ja se nadam da će sve biti ok, da će i sljedeće godine taj turnir zaživjeti u još većem broju klubova i igrača. Nama je cilj da taj turnir za te kategorije ide svake godine, da se to i razvija, da i mi širimo to znači, prema drugim zemljama. Znači ne samo ove 4 ekipe, pokušavamo dovesti ekipe i iz Italije, Austrije. Što se tiče uspjeha Mladosti i zagrebačkih škola hokeja, mi smo jako zadovoljni, mi smo u samom vrhu po gledanju ovoga bili u samom vrhu igranja. Ostale škole su tu, znači da mi dobro radimo i da ima nekakve perspektive za te igrače. Nadam se da će biti još bolje u budućih godina. Za sam kraj, što se 8. turnira za škole hokeja tiče, možemo reći da je bilo... Pa jako dobro, mislim da je bio odličan turnir i organizacijski. Nama je bitno da su ekipe zadovoljne i da nam i sljedećih godina dolaze.